Integrirani administrativni i kontrolni sustav, skraćeno IAKS, mjere su ruralnog razvoja kod kojih se plaćanja obavljaju po površini ili grlu stoke. Obuhvaćaju potpore za očuvanje izvornih i zaštićenih pasmina domaćih životinja, za ekološku poljoprivrednu proizvodnju, potporu za područja s težim uvjetima gospodarenja u poljoprivredi i potporu za očuvanje izvornih i zaštićenih vrsta poljoprivrednog bilja. Da bi obiteljska poljoprivredna gospodarstva i poljoprivrednici bili korisnici mjera 10, 11 i 13, moraju proći osposobljavanje od 16 sati nakon kojeg ulaze na popis IAKS sustava. U ovome trenutku se postavlja pitanje što ako 16.000 obiteljskih gospodarstva sa područja Osječko-baranjske županije želi se već sutra upisati, ko će za 16.000 osigurati edukaciju i osposobljavanje i upisati u sam registar. Držim da su ove mjere vrlo popularne u onim sredinama gdje treba održavati tradicijske vrijednosti u poljoprivredi, čuvati okoliš i gdje se i ne mora proizvoditi hrana. Ono što smatram da je najveći problem za Osječko-baranjsku županiju i za što ću tražiti da se očituju ljudi koji su radili ovaj program je pitanje utjecaja prirodnih ograničenja na poljoprivredu, nastavio je Kraljičak. U ovoj mjeri sva područja sa prirodnim ograničenjem će dobivati dodatna prava od 150 do 250 eura po hektaru, međutim 80% Slavonije nije u toj zoni. Što znači da će sva ova sredstva dobivati proizvođači na otocima, Dalmaciji, brdsko-planinskim predjelima, zato što već i postoji izrađena i sam pravilnik koji definira same zone. Ove mjere 85% financira Europska unija, a 15% Republika Hrvatska, a za korisnike važna je informacija o zabrani financiranja iz dva izvora ili mjere. Ono što je bitno naglasiti je također zabrana duplog financiranja. Odnosno, vi za jednu stvar ne možete dobiti financiranje iz dva izvora. Ne možete dobiti u okviru, ne znam, naših mjera, pa negdje investicijske, pa iz nekog drugog fonda itd. Nažalost, od sada više to neće biti, nije moguće i moramo voditi računa zapravo o tome. Ukoliko do toga dođe, naravno da će jedno isključiti drugo. Ovakve mjere mogu dovesti do silno potrebne konkurentnosti hrvatskog proizvoda na europskom i svjetskom tržištu, ali pod uvjetom da se sredstva ulažu u proizvodnju te da se ne ponovi praksa s poticajima od proteklih godina jer zemlja je dovoljno odmarala.